Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Za sve ljubitelje finih kremastih kolača danas pravim čokoladne kocke. Ova neodoljivo mekana slastica prava je čoko bomba savršenog okusa. Prvo ćemo izraditi 3 biskvita. Za svaki biskvit u posudu za miksanje stavljamo 2 bjelanjka, pa ćemo ih ulupati u čvrsti snijeg. U drugu posudu ubacujemo 2 žumanjka, dodajemo 50 g šećera i 1 vanilin šećer, te ćemo ih pjenasto izraditi. U smjesu sipamo 60 ml mlijeka i opet ćemo kratko izraditi mikserom. Sa strane ćemo ubaciti 20 g glatkog brašna u isto toliko kakaa, kao i 5 g praška za pecivo i pomiješati. Sipamo sve u smjesu, pa ćemo ručno umutiti s pjenjačom. Na kraju u smjesu ubacujemo i snijeg od bjelanjaka, te ga također sjedinjujemo sa smjesom. Smjesu sipamo u protvan za pečenje veličine 33 x 19 cm koji sam sa svih strana obložila papirom za pečenje. Oprezno ću je izravnati. Imajte u vidu da će smjesa biti vrlo tanka. Biskvit se peče u zagrijanoj pečnici na 180 stupnjeva 10 minuta. Kad je pečen, ostavljamo ga da se ohladi na sobnu temperaturu zajedno s papirom za pečenje. Na isti način napravit ćemo i preostala 2 biskvita. Dok se biskviti hlade, izradit ćemo kremu. Na štednjaku treba zagrijati 500 ml slatkog vrhnja i pričekati da zavrije. Ubacit ćemo 250 g natrgane čokolade u posudu za miksanje, pa je preliti prokuhanim vrhnjem i miješati cijelo vrijeme da se čokolada otopi. Kremu puštamo da se ohladi na sobnu temperaturu, a onda je stavljamo na sat vremena u frižider. Nakon što se ohladila, kremu treba dobro izraditi mikserom. Naribat ćemo koricu naranče te iscijediti njezin sok. U kremu ćemo zatim uliti 4 žlice procijeđenog narančinog soka te dodati naribanu koricu kao i žličicu arome ruma, pa sve opet izmiješati mikserom. Biskvite sam odvojila od papira za pečenje, a na prvi od njih stavit ću polovicu kreme. Kolač možete poput mene slagati na podlozi ili u protvanu u kojem su se pekli biskviti. Zatim ću kremu poklopiti s drugim biskvitom, kojeg ću premazati preostalom polovicom kreme, te staviti i treći biskvit. Za glazuru u posudu stavljamo 200 g natrgane čokolade za kuhanje i 100 g maslaca koji sam narezala na komade. Sve zagrijavamo u stalno miješanje da se čokolada otopi. Glazuru ćemo nanijeti po kolaču i dobro zagladiti. Kolač treba ohladiti 4 sata ili preko noći, a svaki narezani komad možete okrasiti komadićima naranče. Ako vam se dopao ovaj recept, dajte nam like i zapratite nas, te mi ostavite komentar ispod videa. Sve naše recepte potražite na web stranici receptura.com. Bye!